Kao i protekle 2 godine, koncert Klape na Pijacalu pokazao se kao pun pogodak. Grad Mali Lošinj i turistička zajednica grada Malog Lošinja 18.7.2012. godine organizirali su koncert Klape na Pijacalu. Ovo je već 3. godina kako se na pozornici izmjenjuju poznate, a za publiku omiljene klape. Polako, ovaj događaj prerasta u tradiciju. Ove godine u sklopu koncerta jedne od najboljih hrvatskih klapa, klape Iskon iz Splita, uz gostovanje klape Larus iz Zagreba, nastupile su i naše domaće otočne klape, ženska klapa Augusta i muška klapa Čikat. U predivnom ambijentu Pijacala ispred župne crkve uživala je mnogobrojna publika. Nastupu klapa nazočili su i predstavnici grada. U svom pozdravu prisutnima gradonačelnik Cappelli najavio je kako će se od iduće godine održati i prvi festival klapa u Malom Lošinju. Veselimo se da će klapa kao zaštićeni brend Hrvatske imati festival i u Malom Lošinju na zadovoljstvo velikog broja posjetitelja. Da se stara ljubav vrati